gledao, sjednica je okončana, je li se trebao danas pojaviti i gradonačelnik? Da, svakako. Mi smo očekivali, dakle, uobičajeno ja sam poslala poziv za izvanrednu sjednicu, dobili su ga na vrijeme i to je bila prilika da gospodin gradonačelnik moguće uvjeri ovo vijeće da njegove odluke ostavljeno na raspolaganje šest djelatnika da su opravdane. On to, tu priliku nije iskoristio iz njemu znanih razloga, ali mislim da se to može iščitati zbog čega ne. Mi smo kao klub vijećnika HDZ-HSP dr. Ante Starčević i na jedan korektan način formulirali su ovu točku dnevnog reda, otvaranje rasprave gdje se mogu čuti argumenti i za opravdanost i neopravdanost. To je izostalo nedolaskom gospodina gradonačelnika sa njegovim suradnicima i dijela, značajnog dijela vijećnika. Naš je stav da su ove odluke o stavljanju na raspolaganje šest djelatnika neopravdane, a da ima indicija da nisu u skladu sa zakonom, to će utvrditi zato nadležna tijela, Ministarstvo uprave, unutarnja revizija. Ne prejudiciramo, govorimo da ima indicija, konačno čućemo na kraju kada sve ove institucije odrade svoj dio posla, o čemu je tu riječ. Zbog čega mislite da su te odluke neopravdane? Odluke neopravdane, pa to smo vam rekli u ovom našem izvješću koje je pročitala gospođa predsjednica Kluba vijećnika HDZ-HSP dr. Ante Starčević. Dakle, mi nismo postavljali problem, svjesni smo ovlasti koje gradonačelnik ima i ne ulazimo u te ovlasti. Vi znate da je gospodin gradonačelnik imenovao nove vršitelje dužnosti pročelnika, da raspisao je natječaj, sada je taj natječaj zaključen, izvršit će izbor svojih suradnika pročelnika, to je njegovo pravo i mi to ne osporavamo, ali izražavamo žaljenje i ne odobravamo da dosadašnji djelatnici koji su i bili na tim mjestima, da za njih se nije našlo rješenje unutar gradske uprave na primjerenim mjestima za njih s obzirom na funkciju koju su obnašali jedan duži niz godina. Zapravo i zakonodavac predviđa da pročelnici koji ne budu ponovno izabrani, da dobiju mjesto koje je najbliže po složenosti mjestu koje su obnašali. To bi podrazumijevalo mjesto voditelja odsjeka, to bi bilo najlogičnije, čak i ne to, ali ono što se nije smjelo dogoditi, i to gradonačelnik o tome odlučuje, a to je da ti ljudi nakon sveg doprinosa koji su dali kvalitetnog rada, što je i sam gradonačelnik u nekoliko navrata ustvrdio i pohvalio ih, je da za njih nema mjesta u gradskoj upravi. Smatramo to neopravdanim i držimo da svako otpuštanje, zalažemo se za svako radno mjesto, smatramo da je dragocjeno u našem gradu, pa i mjesto u gradskoj upravi, jer mi nismo preglomazna gradska uprava u odnosu na složenosti, na veličinu grada i da bi se i gradonačelnik trebao za to zauzimati. Tim više što financijska sredstva nisu upitna, sredstva proračuna su u tom iznosu da su osigurala sigurnost tih radnih mjesta, a sama činjenica da je u međuvremenu došlo i do povećanja plaća, isto bi dovoljno riječi to govori o nerazumijevanju, rekla bi dovoljno riječi to govori o jednoj odluci koja apsolutno je neodrživa.